Dobar dan. Hvala vam što ste došli na zajedničku konferenciju za medije, političke platforme Možemo i liste Srđa grada. Čast mi je otvoriti ovu konferenciju za medije i pozdraviti naše kolege iz političke platforme Možemo. S pojedincima iz te platforme mi već dugi niz godina surađujemo na zajedničkoj borbi za očuvanje javnih resursa i prostora. Posjetio bih vas na zajedničke kampanje koje smo imali tijekom svih ovih godina vezano za zakon o golfu, zakon o strateškim investicijama, vezano za pokušaj eksploatacije nafte i ugljikovodika iz Jadrana, kampanje vezane za hidroelektranu Omblu ili borbu za Srđ. U svim tim primjerima mi smo od pojedinaca koji su članovi političke platforme Možemo čitavo vrijeme imali veliku potporu i razumijevanje. Ono s čim smo se susretali jest da na lokalnoj razini nismo nailazili na dobru volju da bi se najbolja rješenja i najbolji primjeri upravljanja prostorom, javnim resursima ili svjetskom baštinom primjenjivali. Nailazili smo na slučajeve kad nas se kao građane proziva jer tražimo bolja rješenja i bolje politike, da smo cinkaroši, da smo mrzitelji svog grada, da smo oni koji ne vole svoj grad i sl. S takvom praksom nastavlja i ova gradska uprava, međutim mi nećemo odustati, nastavit ćemo tražiti i bolja rješenja i bolje politike. Upravo zbog toga ljudi iz platforme Možemo su naši prirodni saveznici i partneri i oni koji će na europskoj i na nacionalnoj razini uvoditi i provoditi najbolje održive politike i prakse upravljanja prostorom i baštinom. I zaista sam sretan što mi sa svoje strane podržavamo i sudjelujemo u njihovoj kampanji. Hvala. Dobar dan svima, hvala što ste došli. Kad smo se prije 6 godina uključili u borbu na lokalnoj razini, borbu za javni prostor, za javna dobra, nažalost veoma brzo smo se suočili sa jednim problemom, odnosno shvatili smo da se najveći problemi s kojima se suočavamo na lokalnoj razini generiraju na nekim drugim razinama, na nacionalnoj razini, a neki čak i na razini Europskog parlamenta, odnosno Europske komisije. Ti oblici zarobljavanja lokalne zajednice primaju različite oblike, nabrojat ću samo dva. Jedan je kroz donošenje zakona u Hrvatskom saboru, dakle na nacionalnoj razini, kad se donose zakoni poput zakona o strateškim investicijama, koji zapravo zaobilaze lokalnu zajednicu u odlučivanju o vlastitim vrijednim resursima. U posljedicu toga svi znamo, imamo marinu koja je okupirala polovicu Gruškog zaljeva, a da o toj marini niti građani Dubrovnika, niti vijećnici grada Dubrovnika nisu imali priliku reći svoje mišljenje. Drugi oblik zarobljavanja lokalne zajednice mogli smo mu svjedočiti prilikom takozvanog Dubrovačkog dogovora, kada se, kako bi se izglasao taj notorni uput na to Srđ, kada se stvorila jedna neprirodna koalicija svih stranaka u Dubrovačkom gradskom vijeću, a koja se nije dogodila zbog toga što su oni nešto posebno vole, nego što su zapravo dobili takvu direktivu iz svojih središnjica. Ako su se spojili HDZ i HNS, to nas više danas ne treba čuditi, podsjetio bih samo da su tada u toj koaliciji bili i recimo HSP i SDP. Zbog čega se podržavamo političku platformu Možemo? Odgovor je veoma jednostavan. Mi vjerujemo da na nacionalnoj razini i na europskoj razini platforma Možemo može biti naš glas lokalne zajednice, da na taj način Srđ grad može biti siguran da će na nacionalnoj i europskoj razini neko znati artikulirati naše interese. Dobar dan svima.
Ja sam Sandra Benčić, koordinatorica sam političke platforme Možemo i kandidatkinja na koalicijskoj listi Zelene ljevice za Europski parlament. Jedna od ključnih tema naše kampanje, kojom zapravo želimo ove lokalne probleme i probleme koje muče svakog građanina Republike Hrvatske staviti zapravo u fokus onoga što su europske politike i europska pitanja, je pitanje i tema zdravlja, odnosno zdravstva i jednakog pristupa zdravstvu svih građanina Hrvatske, ali i svih građana Europske unije. Dakle, vidimo da smo sa svakom novom humanitarnom akcijom u kojoj skupljamo novce da bi teško bolesna djeca imala šansu za život i da bi mogla pristupiti inovativnim terapijama koje postoje na globalnoj razini, sve smo dublje svjesni činjenice da zapravo zdravlje i šansa za život ovise o debljini nečijeg novčanika i da to sve više ovisi o nečijoj milosti i milosrđu, a da sve manje postaje naše pravo. Ono što mi u platformi Možemo kažemo je da je zdravlje pravo i da ne može ovisiti o nečijoj milosti. Međutim, isto tako svjesni smo činjenice da države poput Hrvatske i njihovi javnozdravstveni sustavi ne mogu izdržati pritisak farmaceutske industrije i cijenu lijekova koje one stavljaju kao uvjet da bi uopće lijek došao na neko tržište. To su pitanja koje se moraju rješavati na europskoj razini. Isto tako smo svjesni da isto to što prolazimo mi, prolazi i drugi javnozdravstveni sustavi Europe. Mi ne prihvaćamo kao zadano da će cijene inovativnih terapija za teške bolesti imati ovakve cijene u budućnosti. Mi kažemo da se to može regulirati i da se to mora regulirati na europskoj razini i imamo konkretna rješenja za to. Kao prvo, ono što želimo propitati je da li zaista ono što farmaceutska industrija govori, a to je da su cijene lijekova takve jer jako puno ulažu u istraživanje i razvoj, da li je to zaista tako? Jer naime istraživanja pokazuju da nije tako, da je cijena istraživanja inovacija i do 2 puta niža od onoga što oni ulažu u marketing i promociju svojih lijekova. Druga stvar koju želimo propitati, a to je da su zapravo istraživanja, vrlo često istraživanja na kojima se ti lijekovi temelje, ona bazična istraživanja, financirana javnim sredstvima. Primjerice, sredstvima za istraživanje i razvoj koje Europska komisija iz europskog budžeta investira u znanstvenu zajednicu. Da bi se na kraju ta istraživanja komercijalizirala i privatizirala od strane farmaceutskih kompanija. Dakle, mi želimo regulirati to pitanje na način da ono što je financirano javnim novcem mora ostati javno dobro i da se ne može privatizirati kao intelektualno vlasništvo neke farmaceutske kompanije koja nam onda taj lijek prodaje za nekoliko milijuna kuna ili nekoliko milijuna eura po dozi po čovjeku. Treća stvar koju želimo regulirati na razini Europske unije, koja bi zaista pomogla Hrvatskoj i hrvatskom javnozdravstvenom sustavu, je zajednička javna nabava lijekova koji su skupi lijekovi i koji su inovativne terapije. Želimo na europskoj razini stvoriti platformu svih zemalja kroz koji će svi javnozdravstveni sustavi i osiguravajuća društva ići u zajedničku nabavu takvih lijekova da bi imali bolju pregovaračku moć prema farmaceutskoj industriji i na taj način snizili tu cijenu lijekova i učinili ih dostupnima svim građanima Europske unije. Ono što dakle kažemo je rješenja postoje, možemo imati dostupne i inovativne lijekove i one koji nam se sada čine izuzetno skupi, samo ako za to postoji politička volja i ako mi kao neko ko reprezentira građane zaista na tome insistiramo u Europskom parlamentu. To je naša misija na ovim izborima i to je misija našeg mandata u Europskom parlamentu. Dobar dan svima, moje ime je Tomislav Tomašević, ja sam član koordinacije političke platforme Možemo i nositelj liste za Europski parlament zajedničke koalicije Zelene ljevice. Prvo hvala svim kolegama iz Srđa grad na ovom uvodu, ali i na nevjerojatnom poslu koji obavljaju već zadnjih 6 godina i evo i mi isto tako koji na lokalnoj razini djelujemo u Zagrebu kroz Zagreb i naš, nekako smo puno toga naučili isto djelovanje Srđa grad i borimo se protiv lokalnih šerifa poput nekakvih Bandića, poput nekakvih Vlahušića. Međutim, šta to vrijedi kada u nacionalnom parlamentu se donesu zakoni poput lex šerif. I jasno je da, nažalost, lokalna borba bez i ove političke borbe na nacionalnoj razini, nažalost, nije dovoljna, a bome i na razini Europske unije. Ja bih nešto rekao više o stanovanju, koje nažalost isto tako nije problem koji se može riješiti samo na razini lokalne zajednice. Naime, ono što je jasno je da ekscesivni turizam u kombinaciji sa nereguliranim tržištem stanova za najam zapravo dovodi do toga da se lokalno stanovništvo prisilno iseljava iz turističkih gradova. Imamo brojne primjere širom Hrvatske, ali naravno i da je Dubrovnik možda jedan u tom smislu najboljih primjera, odnosno najgorih. U tom smislu isto tako
mi se zalažemo za promjenu poreznog okvira na nacionalnoj razini na način da se oni biznismeni koji iznajmljuju desetke apartmana drugačije oporezuju od ljudi koji uz svoj rad iznajmljuju kako bi popunili svoj kućni budžet. Znači to se ne može tretirati porezno na isti način jer kombinacija takvog nereguliranog tržišta za najam sa tim ekscesivnim turizmom dovodi do toga da zapravo cijene dugoročnog najma za stanovnike lete u nebo, a bome i cijene nekretnina o kojima mlade obitelji mogu samo sanjati da si mogu priuštiti da se kupe stan u turističkim gradovima poput Dubrovnika. I to nije problem samo Dubrovnika, nego brojnih gradova i u Hrvatskoj, ali isto tako i u Europskoj uniji. Zato isto tako podržavamo novu europsku građansku inicijativu koja traži od europskih država da se poduzmu mjere za priuštivo stanovanje, jer se stanovanje, odnosno stambena politika ne može prepustiti samo divljenju tržišta nekretnina. Znači to moraju biti različite mjere da se osigura priuštivo stanovanje, od socijalnog stanovanja, od neprofitnog stanovanja, od različitih mjera poreznih, subvencioniranog najma itd. S treće strane, na razini Europske unije, znači u Europskom parlamentu ćemo se boriti zajedno s drugim progresivnim snagama da se reguliraju korporacije poput Airbnb-a koje su krenule kao platforme za iznajmljivanje građana koji žele popuniti kućni budžet, međutim sada u većini slučajeva se radi o desecima zapravo stanova koji imaju istog vlasnika koji se iznajmljuju cijelu godinu i ono što se trenutno dešava da gradovi poput Berlina, poput Barcelone, poput Pariza, poput Amsterdama koji pokušavaju regulirati to tržište kratkoročnog najma kako ne bi te cijene stanova divljale u nebo, zapravo se suočavaju sa žalbama multinacionalnih korporacija poput Airbnb koji se žale na te mjere na lokalnoj razini, koje odbijaju dati podatke državnim i lokalnim vlastima o podacima zapravo iznajmljivača i to se nažalost ne može riješiti drugačije nego na razini Europske unije nekim direktivama kojima bi se regulirao rad takvih multinacionalnih korporacija. Mi smo uvjereni da bez ovakvih mjera i na lokalnoj, i na nacionalnoj, i na europskoj razini će turistički gradovi se sve više i više pretvarati u gradove duhove, u nekakve mrtve zone ili Disneylande, a to će na kraju onda biti i kraj turizma. Tako da možemo imati priuštivo stanovanje, naravno ako zajedno krenemo u ovakvu političku borbu i izborimo se za ova rješenja za koje se zalažemo. Hvala. Pitanja? Nema. Ništa, hvala vam. Ima. Koji će od vas dvojice? Pitanje je, znači vi samo podržavate, ali nećete dobiti mjesto na listi, tako? To je pitanje. Možete bliže doći. Znači, mogu ja. Znači, mi konkretno u izborima za Europski parlament podržavamo političku platformu Možemo. Srđan Graž nema mjesta na listi, a u političkoj platformi Možemo i nitko po njihovoj koaliciji sa ostalim strankama može više nešto kazati. Dobro, samo me zanimalo, ali imate mjesto ili je to samo ovako podrška? Da, to je podrška. Za Europski parlament riječ je o podršci. Da, evo ako mogu, znači... Možete se samo... Znači lista za Europski parlament koalicije Zelene ljevice koje čine 3 stranke, znači uz Možemo još 2 stranke, je već definirana prije nekih mjesec dana. Tamo su samo 4 osobe iz Možemo i naravno ljudi koji su pojedinci, koji su aktivni u Srđan Grad i Srđan Naš, već jesu članovi političke platforme Možemo od samog početka. Međutim, ovo je neki početak suradnje između Možemo i Srđan Grad i mi se nadamo da će se ta suradnja onda i realizirati kroz neke formalne koalicije na nekim drugim izborima isto tako. Već sad vidimo da je dosta velika konkurencija na europskim izborima. Kako su onda vaše očekivanja? Pa mi očekujemo ono što mislimo da je realno jest jedan mandat, kao što ste rekli ima puno različitih opcija, međutim vjerujemo da nudimo jedan dobar program, da isto tako imamo ljude koji su se osvjedočili različitim tim borbama za javni interes u zadnjih desetljeća, a dosta tih borbi smo sa kolegama iz Dubrovnika i zajedno se borili, tako da vjerujemo da imamo i ljude i znanje da provedemo ta rješenja i nadamo se tom jednom mandatu u Europskom parlamentu od 12, koliko će ih biti za Hrvatsku. Hvala.